Dinarski krš, srce zapadnog Balkana, poznat je po svojim veličanstvenim planinama i jedinstvenim ekosistemima. U njemu se nalazi Livanjsko polje, jedno od najvećih kraških polja u svijetu. Veliki broj nadzemnih i podzemnih vodotoka, endemske vrste riba i više od 290 vrsta ptica neki su od razloga zbog kojih ovo područje uživa međunarodnu zaštitu. Ono što mnogi ne znaju, a što Livanjsko polje smješta u centar pažnje kada su prirodna bogatstva u pitanju, jeste da ono krije najveće zalihe treseta u Bosni i Hercegovini. Tresetišta su jedinstvena staništa koja igraju ključnu ulogu u očuvanju naše planete. To su efikasna skladišta ugljenika koja apsorbuju dva puta više ugljen dioksida nego šume. Nažalost, tresetišta su ugrožena. U Livanjskom polju devastacija tresetišta je itekako prisutna. Ključni pritisci na sva staništa u Livanjskom polju je zapravo neodrživo gospodarenje vodama, odnosno upravljanje vodenim resursima koja su iskorištena za hidroenergiju, za poljoprivredu. Pritom se nije računato na to da se tresetišta trebaju tu vodu. Gotovo da ne postoji do sada viđeni vid uništavanja tresetišta koji se ne događa u Livanjskom polju. Imamo isušivanje, onda imamo prenamjenu terena za poljoprivredne svrhe, imamo iskopavanje tresetišta, imamo paljenje. Sama činjenica da tresetište može goriti je već nekakav znak da tu nema dovoljno vode. U slučaju da su tresetišta suha, oni zapravo postaju onda emiteri stakleničkih plinova, znači upravo obratno rade emisije tih plinova koji su tamo stoljećima se skladištili. Južnije u Crnoj Gori nalazi se Skadarsko jezero, najveće u Južnoj Evropi. A samo jedan pogled na njega objašnjava zašto je zaštićeno nacionalnim i međunarodnim zakonodavstvom. Skadarsko jezero, baš kao i Livanjsko polje, krije ogromne količine treseta. Najveća površina tresetnih zemljišta se nalazi zapravo u okolini Skadarskog jezera i to je Potkumski zaliv i Malo blato. Obzirom da je močvarni dio Skadarskog jezera na nekih 20.000 hektara, onda bi lako bilo i preračunati na kojoj površini se nalazi cjelokupno ovo tresetište, jer se ono veže za močvarni dio Skadarskog jezera. Nasuprot devastaciji tresetišta u Livanjskom polju, u okolini Skadarskog jezera je sasvim druga priča, jer se najveće površine treseta nalaze u zoni nacionalnog parka. One su i zaštićene od urbanizacije, od industrializacije, od pretvaranja u poljoprivredne površine. Iako je i kod nas bilo indicija od akademske svijesti da treba isušivati tresetna polja, pretvarati u poljoprivredne površine. Ono što je možda pritisak kod nas u zaštićenim područjima jeste da mogu da budu pritisci od turizma. Što se tiče Skadarskog jezera, tu imamo tresetišta gdje imamo zaista sretnu okolnost da nema nikakvih aktivnosti koje bi direktno ugrožavale tresetišta. Imamo taj nedostatak uzvodno pročišćavanja komunalnih voda. Tresetišta možemo i moramo zaštititi. Lokalne i regionalne inicijative za njihovo očuvanje već daju rezultate, poput projekta koji realizuju nevladine organizacije Dinarika iz Bosne i Hercegovine i Eko Team iz Crne Gore. Ono što namjeravamo je podizanje svijesti na lokalnoj razini, podizanje svijesti i uključivanje državnih tijela. I Bosna i Hercegovina i Crna Gora su postavili određene ciljeve što se tiče smanjenja emisija stakleničkih plinova kao i povećanje kapaciteta skladištenja. Međutim, tresetišta nisu uključena u te planove, strateške planove.
U strateškim dokumentima nema dovoljno politika i procedura i propisa mjera za očuvanje. To je jedno novo poglavlje koje tek treba da se otvori i da bude propraćeno tim strateškim dokumentima, da sva politika bude okrenuta ka očuvanju tih ekosistema. Ako je nešto prepoznato kao svjetska vrijednost, moj osnovni motiv je da to mi prepoznamo i ovdje lokalno kao jednu veliku prirodnu vrijednost, a kao jedan veliki potencijal za budući smjer razvoja, za ostanak mladih ljudi da ovdje imaju prilike za žive, da ovo vide prvenstveno kao potencijal. Svaka akcija, makoliko mala i velika bila, može imati ogroman utjecaj. Zajedno možemo zaštititi ove dragocjene ekosisteme. Na neki način je tu ostalo nasljeđe iz prošlog sustava gdje se tresetišta smatralo isključivo kao nečim što treba eksploatirati. Ta percepcija se svugdje u svijetu mijenja, ali kod nas to još nije dovoljno komunicirano ni među ljudima, ni među donosiocima odluka. Zadnji je poziv da iskoristimo te usluge koje nam tresetišta pružaju potpuno besplatno, a mi ih sustavno uništavamo. Stoga nam je cilj zajedno sa državama i vladinim tijelima se organizirati na način da tresetišta dobiju status koji im je potreban i da doprinose ostvarivanju ciljeva koje su Pariškim sporazumom preuzele i Bosna i Hercegovina i Crna Gora. Obzirom da je Balkan najjužnija granica gdje se formiraju treseti, oni su nekako i očuvani u visokoplaninskim predjelima, planinskim predjelima i takvi moraju da ostanu. Jer zbilja toliko ih je malo i toliko su vrijedni.